Svakodnevno smo okruženi ljudima koji se možda i ne uklapaju u našu sliku svijeta, ljudima koji su pomalo drugačiji. Zapitate li se ikad kako je ljudima koji žive na samim graničnim marginama ivice društva? Takva jedna osoba je Ivan, junak naše sljedeće priče. Ovaj jogurt je za većinu nas tek jedna obična prehrambena namirnica, no ne i za obitelj Podlipec. Njihovi životi su se bitno promijenili onoga dana kada je njihov sin Ivan shvatio da je jogurt. Iako su na zapadu ljudi jogurti sasvim normalna pojava, u nekim su državama čak i legalizirani njihovi brakovi. U nas je prema tim ljudima društvo još uvijek vrlo suzdržano. Stoga nije teško zamisliti na kakve sve neugodnosti i prepreke nailazi Ivan u svakodnevnom životu. Je li problem imati jogurta za sina? Jogurta? Pa nemojte ga tako nazivati. Molim vas, mliječna kultura. Ja se ispričavam. Mislim. No opet, kako je do toga došlo? Je li zbog neke njegove traume u djetinjstvu? Moram pitati. Jeste li ga uopće dojeli? Da dojila? Do 7. godine? Pa vidi mi sise. Kad vi lepinje? Mogla si ćevape stavi u njih. Sajmar! Ivan je nekoć bio poput svojih vršnjaka. Čak su mu predviđali i uspješnu nogometnu karijeru. Ali Ivan je odabrao mliječni put. Teško je ne zapitati se što se to dogodilo u tom mladom umu. Mi, psihijatri s gustim obrvama, smatramo da su to bolesni ljudi i da ih je potrebno liječiti kombinacijom struje i vode. Osim spomenute mliječne kulture, postoji također i kultura rasvjetnih tijela, takozvani ljudi lampe. U praksi sam također susretao i ljude fikuse, ljude elementarne nepogode, pa čak i ljude žene. Pa kako ste primijetili da vam je sin mliječna kultura? Pa, prije 4 godine smo počeli primjećivati neke promjene na njemu. Pa smo mislili droga, fiksanje, takva je mladost. A onda je počeo sjediti u hladnjak. I kad bi ga uvatili da sjedi u hladnjaku, pitali šta radi, on bi rekao da ne želi biti pokvaren. A kad bi se pasterizira, da čuje šta je smrad onda. A da ne spominje njegove telefonske račune. Tako sam hladna, skinut ću tetrapak, bit ću tvoj voćni jogurt. Proliću se po tebi, rufan. Predrasude, pogledi puni prezira. No najteže od svega mu pada svakodnevno maltretiranje i zlostavljanje. Ivana su zlostavljali već u školi. Najteži incident se dogodio nedavno, na trgu gdje ga je skupina mladića jednu večer dočekala, brutalno promučkala i zgužovala mu tetrapak. To ni jednoj majci ne bi poželjela. Neće plakat. Da vidi svoga sina u onako zgužvanom tetrapaku. Dobijaš šta je ti? Pa kako danas onda uopće živite? Kao živimo? Nikako, eto kako. Rodbina nas izbjegava kao da smo Srbi. A susjedi nas nazivaju mliječna kopila. Ma on je moj sin. Ma dobre, bio on mliječna kultura, riba ili kinez. To si dobro rekla. Tvoj je, nosi ga, eto ti ga. Imam sina glupog jogurta. Još fali da mi je drugi sin burek. Bilo kako bilo. Obitelj, čiji je sin pripadnik mliječne kulture, živi i dalje svojim životom, s nešto manje ili više problema.